netko ko se specijalizirao točno za gubitak masnog tkiva i izgradnju mišićne mase. Sjećam se, jedan članak je bio gdje bi neki dečko došao igrač, pa onda potajno da nitko drugi ne čuje, kao treneru, jel mogu malo odzaditi ruke, ono. Jel? Jer svi ono kao, nikoga ne zanima kak izgledaš. Pol kile sladoleda i šest mjerica vera, onak, mislim, to nije zdravo, jel? Program bi trebala biti rutina. To bi se ljudima tako trebalo skladati. Ono, tako bi ljudi trebali shvatiti kao rutina koju ponavljaš, a ne nešto što će se non stop izmjenjivati. kada ne možeš paziti na prehranu, onda pređeš u powerlifting. <laughs> Predsjednjujemo svoju potrošnju i podcjenjujemo svoju unos. Ajmo prvo doći do toga da ti možeš čučno to ono što ja kažem uvijek te nekakve standarde dva puta weight, bench benčat jedan puta bench i onda mi reci da li, dobro, da li si zadovoljan s time kako izglašaš. Bračna teretana, urlici, magneziji, surovost, upornost, bijes. Dobrodošli u svijet powerliftinga. Powerlifting je sport koji se temelji na tri različite vježbe snage. Čučanj, bench press i mrtvo dizanje. Svaka od ovih vježbi zahtjeva posebnu tehniku koja omogućava powerlifteru da podigne njemu najveću moguću kilažu, a da ga u isto vrijeme održi zdravim i lišenim ozljeda. U powerliftingu je glavni jedini cilj podići najveću moguću, a često i nemoguću kilažu. Izgled u smislu mišićavosti ili mršavosti nije bitan već količina željeza na šipci. Često, niti zdravlje više nije u prvom planu barem za dobar dio najjačih ljudi u sportu. Ozljede su u ovom sportu česta pojava. Raspan je velik i počinje od nekih manjih ogrebotina, puknutih žuljeva i svakodnevnih upala mišića, pa sve do ozbiljnih prijeloma i smrskanih kralježnica. Vjerojatno najčešće vrste ozljeda su puknuće mišića i hernije diskova u kralježnici. Većinom do tih ozljeda dolazi zbog neopreznosti ili zbog ega natjecatelja. Moj današnji gost je neko ko je, dolazi iz tog područja. On je Neven Čuk, certificirani instruktor fitnessa u teretani, više struki prvak Hrvatske u powerliftingu s nekoliko državnih rekorda te osvajač četvrtog mjesta na europskom natjecanju u bodybuildingu. Dobro mi došao, Neven. Dobro, došao. <laughs> Hvala. E, što još možemo čuti o tebi, a da sad možda nije rečeno? Um, treće mjesto na prvenstvu Hrvatske. Uh, u bodybuildingu. bodybuildingu. Prvo mjesto um, sa oduzetom medaljom u bodybuildingu <laughs> u Hrvatskoj. Uh, bivši jako dobar roller. Sad ne znam to koja su to mjesta bila, ali bilo je onako među Ajmo reći prvih top 5 u Hrvatskoj. Okay. O, bivši ne znam osvajačka det u streljaštvu Da, sad ne znam da je li bio i mali kalibar. I... Čekaj, ja sam tebe pitao da ti meni pošalješ sve svoje neke uspjehe i ti ih nisi mogao nabrojati. Ono, mi vjeruješ? Evo, imam jednog prijatelja susjeda, vidio me kako bacam medalje. Ono. Ozbiljno. Da, da, da onak mislim šta će mi to, ono, mislim znam ja, ali ono. Da, im, imao sam te neke ono, prije s čime sam se bavio. Medalje? Da, da, da. I sve da. si bacio? Dobro, sve. Ma nije, nisam sve, ali ovo kad sam se iselio od doma, od roditelja, onda sam ove koje moraš nositi stana u stan te sam bacio. Ove koje su ostale doma kod mame, to je još uvijek tamo. <laughs> Ajde, daj sad malo oh. spomenuo si to rolanje. Mm -hmm. Znači vidio sam da si negdje prije objavio nekakav svoj video, nekakav par kadrova je, sa tog rolanja i to je sve što sam u biti vidio u zadnje vrijeme da si to spominjao. Mm -hmm. O čemu je tu riječ? Znaš? Kako je to rolanje? Kako to rolanje uopće izgleda? otkud ti u rolanju? Kako je to krenuto? Po snimci bih rekao da je bilo dosta davno, ali... Da, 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 to je bilo... Kako je to krenulo? Bio je jedan orhan u kvartu koji je imao prvi role. I dečko je bio super i ono dao mi je da se rolom i ne znam, zaljubio sam se. I onda smo kupili ono kak smo mi to tad zvali plastičnjače i onda su svi kupili te plastičnjače, role, ono naj, one najmanje kvalitetne role. I počeli, znači to je u jednom trenutku bio bom u kvartu, svi su počeli rolati, jel'o? i neki su ostali, znaš kako to sve je, ono, krene boom i onda ostane na kraju njih par. Da, da. I ne znam šta je bilo, tad je bio onaj X Games na Eurosportu. Da, da. Mislim da sam tada prvi put vidio kako ovi voze zapravo street, kako voze one parkove, rampe i to. Mislim da sam se tu to zaljubio. Ili, čak ne, mislim da je bilo ono kak smo se vozili na Ini, bila su dva brata iz Slobe, Sloboštine oni su radili te neke trikove, ono. A to ovak na ovak niskoj stepenici. Mislim, to je tada bilo ono wow, jel? Danas se to radi preko 20 stepenica, ono, sa 3 metra padom preko, jel? I mislim da je tu, tu, je krenulo, ono. Dobro, što je to, po čemu je to zanimljivo tako, što je tebe privuklo u tome, rekao si da si vidio šta su oni radili, šta oni sve rade, to metra pada, to djeluje onako dosta ekstremno. Da šta je, šta je, da, šta je to ono zapravo? Zašto to toliko bilo meni privlačno? Da, vidiš, to ono neke pote... Ne, ajmo ne onda, onda, onda reći ovako. Što si ti sve mogao izvesti na vrhuncu svoje neke rollerske karijere? Huh. Ima jedan legendarni zid takozvani <laughs> Joe Killer. <laughs> killer je ovako zid na domu sportova s one ljeve strane, jel? Dobro. Što ide preko nekakvih 30 stepenica, ono. E, i bilo je uglavnom fora raditi te je na njemu. I vidiš kako je to zanimljivo, ko ono sa onime, ko će pretrčat za koliko za manje od dvije minute, dvije tišće metra, šta je ono bila nekakva priča. Pa kad je Jan istrčao, onda su svi počeli istrčavati. A... E, tak je bio i Joe Killer, ono. Mislim da ga je prvi Jan matko, ono, odero do kraja. I on znaš, samo jedan Jan za drugime, jedan za drugime. I danas imamo ovog jednog malog Tina iz Sajaruna. Znači, on, on, ubija Joe Killera. On, ono, sve trikove na njemu. Mislim da je to bilo zapravo ko će biti luđi. Na, ko će izvest luđi tri. ono. Je ono, hrabrost i ludost. Da, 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 hrabrost i ludost, da, da da mi da reći, da reći, da reći svima kakvih ozljeda, posljedica od toga je a... sigurno ograbotina ali a mislim, zapravo, ajmo ovak ne bio sam dosta onak ajmo reći, kak bi rekli, gibak ono, kad god sam pao, nisam pao kruška nego bi se uvijek otkotredio po ninja a, najgora ozljeda koja je baš ozbiljna bila mi ozljeda je iščašio sam rame a manja ozljeda a onak, legendarna je zapravo kad sam frendu razbio zube, ono, <laughs> sa glavom. <laughs> no, dobro. Sudarili se. Otkud ti je onda u svijetu fitnessa? Otkud u svijetu fitnessa? Znaš, kako, kako, je krenula tva priča sa tim fitnessom? Kako to da si otkrio da želiš biti trener jednog dana ili mm. kad, je, kad je, ta ideja došla? Um, pa dobro, ok, ko malo su me još počeli zanimati utize i starije im one žute lanove utege. Jel? Čak sam ga u jednom trenutku toliko, ono, kako su starci bili rastavljeni, na žicu da mi ih da i donio mi ih je ono. Jel? I onda, a mislim, ko mali, vjerojatno isti di, dizo nekakve utege ili šta već. Da, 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 kamenje i ostale cigle. Jel je? da, ono. Mislim, Bio je neki oblik treninga, da. Jel je? Evo ga. E, pa tako je i ovo krenulo i onda smo u kvartu, to jest u osnovnjaku, ne znam koji razred česti, Jan Tomislav se sjetio, pr... Zapravo bili smo nas par prijatelja ovo što smo, svuda smo išli zajedno. Znači kad smo išli na plivanje, išlo je nas čet, četiri na plivanje. I onda smo išli, prestali smo na plivanje i krenuli smo na veslanje. I u veslanju smo imali prvi put teretanu koji smo radili. I u kojoj nas je trener puštao da radimo, čak nam je i rekao šta bi trebali raditi. Mislim da mi je to bilo prva onak kao aha, gle ovo je super i zapravo se i njima svidjelo. I u jednom trenutku se to veslanje raspalo. Bilo ono došlo je ljeto. Kad je ljeto bilo završilo, jednostavno se ta grupa nije ponovno formirala tak nešto. I onda se taj gađe sjetio da u kvartu imamo teretanu. I onda je on opet povuku kao ajmo svi u teretanu. Um, mislim da je tada da su svi otpali. Godina? Is. Od Oprilike, znaš no, koja je to doba bilo. Ja... Ja ne znam je li bio možda šest i sedmi razred doma. Ono. Pa dobro, to je dosta... dosta... Rano. Da, rano. Pa čak rano. i je rano. Za današnje pojmove da ljudi krenu djeca, da krenu teretanu je rano. Ne mislim da je nešto loše zato što je rano, Na, neko rano krenuo, ali kad danas, znaš ono, kog zanima je danas sa, u šestom razredu teretana? Jako malo njih, jel? Pa dobro, ali mi smo bili dosta ovako aktivni klinci. Mislim, ja sam još ono ko mali trenirao i do. A mislim, svi smo tada nešto trenirali, uvijek smo nešto trenirali, jel? Znači, pogotovo ta nas četvorica iz uh, istog razreda smo bili i, ono, ne znam, znaš, onak, jedan vodi drugoga, ono. Znaš, kad nekome je došla ideja da idemo na plivanje, onda je nečiji roditelj nazvao, to smo sve saznali, zapravo smo svi, ono, krenuli u to. Da. A teretana, da, vidiš, teretana je zanimljiva, zapravo, jer u to vrijeme, ono, znaš, kolika je bila teretana? Evo, ko tvoj stan možda? Čak i manja od toga. U usporedbi s ovim što je danas. Da, što je da. dostupno. Ali je bila sva sreća da smo imali jednog janka tamo koji nam je sve to pokazao. Ona. Nije bio vlasnik, ali je tamo ono radi u teretaniju. Tako da je fora... A gle, nešto mislim da je to ko danas. Kad vidiš nekoga da se trudi, uvijek će ti doći neki stariji da, i će ja ti nešto. Da, da. Ja sjećam ono kak su ovi isto prestali, kak sam ja nastavio ići onda su tamo često bili ovi ragbijaši. To su bili ono... Grdosije. Grdosije, baš grdosije. Znači, to, točno se sjećam, bio je taj jedan sever, znači on je bio... Znači, on je bio grdosija, ono, mrcina. Bila su ova jedna, dva uh, ragbijaša, ti su isto, ono, bile mrcine. Um, uh bila je naš koja je bio, kak se zvala, Pisarović, Vesna Pisarović. E, ona je išla, ona je bila u kartu, ono. Ali, ovaj, sjećam se ovi da su ovi ti ragbijaši, znači oni bi ti došli, ono, ko klincu, jel, pa bi ti nešto rekli kako da napraviš to, tak da je onak uvijek je, ono. Pa bilo je zanimljivo, ne znam, ne znam, meni je to onak... Dobro, koje su to godine, znaš, koje, koliko ti sad imaš godina? Sad imam 37. 37 godina, Koliko je to, koje su to onda godine bile? Znači pokušavam da, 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 dobijem dojam ono... Uh, koliko dugo sam u Ne, ne, koliko je razvijen svijet fitnesa bio u to doba. Mm -hmm. Ajmo malo. ajmo računat da je bio, da sam išao sedmi razred. Znači, u sedmom me imaš koliko? Trinaest. Tako nešto, da. Znači, prije 24 godine. Jesi se bož. No. Znači, 98. 9. Da, 7, 8, 9, tu negdje da, da. dobro uh, tad nije postojao XXL tad nije postojalo, upravo to sam htio reći tad nisu postojale ovako dostupne teretane po, to su bile više manje ono, uh, privatni prostori ispunjeni uh, tezima je... i spravama nekih entuzijasta koji su to iznajemljivali još u drugim entuzijastima zapravo je, su bile onak sprave ajmo reći ko ove današnje okay, a, vidjelo ne, se ma manje ono kao stariji modeli, ali je to bilo u puno manjim prostorima. Znači jedina velika teretana tada je bila Fit. Neven Čorak. Dobro. Na vlsm -u. To je ovaj XXL2. Ovo što da, gleda na Aveniju Dubrovnika. Da, e, to je bila prva velika teretana na što su i ljudi gledali onak. Kao prava teretana. Mm. Dobro. E, ti ističeš svugdje da si ti e, body recamp specialist. Mm -hmm. Što to znači? netko ko se specijalizirao točno za gubitak masnog tkiva i izgradnju mišićne mase. Dobro. Ajmo sad malo detaljnije o tome. Okay. Znači ne bi se nazvao kao bodybuilding, jer bodybuilding je ono zahtjeva još i nekakvu... Dobro, bodybuilding bi bio priprema za natjecanje bodybuildinga, to nešto drugo. Znači natjecanje, ja mislim da možemo reći da je nešto drugo. Mm -hmm. ali tak. tako? Znači ovo je opet... Ima dosta toga što je iz bodybuildinga, Naravno. ali nekako uvijek ne bi nekako povezao s bodybuildingom, jer ne znam, ja uvijek to čak malo gledam i na, uvijek na taj neki funkcionalni aspekt. Mislim, to je isto glupa riječ, ono. Zaslo? Ali, zato je sve funkcionalno. Mislim, top bodybuilderi su snažni, ono. Dobro, a misliš da su oni funkcionalni u smislu da su pokretni, mobilni i sve ostalo? Recimo, uzet ćemo primjer top bodybuildera. Mm. Da li, da li bi onda oni bili funkcionalni? Pa <laughs> za ono što im treba. Dobro, Ma da, ali ne, mislim ne, ovako kad znači, bi rekli... svaki sport, ja mislim da svaki sport zahtjeva određenu stupanj žrtve. Znači body, no. bodybuilderi žrtvuju neki određeni drugi aspekt. Isto tako kao što powerlifteri moraju žrtvovati drugi neki aspekt. Isto tako kao što gimnastičari moraju žrtvati yeah. neki drugi aspekt. Evo recimo ovako, sad ću reći svoje vlastno mišljenja. Uh, znači ja sam sad u jedno vrijeme i zaglibio i u powerlifting. Znači powerlifting je slučajno, praktički sam otišao u powerlifting. Slučajno sam otišao i u bodybuilding, mislim slučajno. I sad sam u zadnje vrijeme počeo zapravo se vraćati onome što sam prije htio. I radit kardio, radit na fleksibilnosti itd. E, ali to je ono, zapravo ja sam uvijek onak kad si, kad si čitao ovo, kao pisalo je powerlifterima nije važno kako izgleda, znaš onak, onak, važno mi je. Naravno, <laughs> važno mi je da sam jak, ali važno mi je i kako izgledam ono. Je, ali samo powerlifteru koji je na vrhu, koji želi biti na vrhu, on će sigurno žrtvovati svoj izgled kako bi mogao podići veću kilažu. Ajmo reći, znači jedno dolazi s drugim u velikoj Naravno. mjeri, ali isto tako, znaš ono, ako ćemo uzeti onaj top, ne 1%, nego top 0.5%. Ma nešta, Um, ne bi se složio, zato se sjećam one stare, Bill Starove, Bill Star, jesi čuo za Bill Stara? Znači to je pet puta pet si čuo? Da, uh, okay. da, Bill Star je izmislio pet puta pet, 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 pet. pet. Svi ostali što su kasnije došli su zapravo radili inačice. I on je bio jedan od, naj, ono kažu, najbolji američki kondicijski trener ili tako, ili trener snage šta već. I uglavnom probio se tako što je trenirao, um, ove, no, igrača američkog nogometa. I čak su i oni uvijek pitali šta mogu kao napraviti kao ono beach work, jel? Biceps, triceps i to. Čak sjećam se, jedan članak je bio gdje bi neki dečko došao igrač, pa onda potajno da nitko drugi ne čuje, kao treneru, jel mogu malo odraditi ruke, ono? Jel? Jer svi ono kao, nikoga ne zanima kako izgledaš. Dobro, okej. Okay. No. Mislim da su... Dobro, mislim, svako, svakoj osobi na ovom svijetu je važno do neki, nekom većoj mjer, manju manju, mjeri, nekom manjoj, kako izgledamo. Da. Znači, možemo reći da je ona pretila osoba koja je ona. I njoj je bitno kako ona izgleda, sam što ona u tom trenutku možda ne zna kako bi došla do toga, pa zapada u neki drugi, opet, aspekt problema. Tako. Ali sam siguran da je i njoj bitno kako ona izgleda. Sad, koliko ona radi na tome, to je nešto drugo. E, ali ajmo se mi vratiti na... Rekompoziciju. Mm -hmm. Dobro. Što tebe čini e. kao stručnjaka rekompozicije? Mm -hmm. E sad šta je još rekompozicija? Rekompozicija je zapravo istovremeni gubitak masnog kiva i dobitak mišićne mase. To je ono što recimo danas... Svi bodybuilderi žele. Svi bodybuilderi žele. Um, ok, trebamo znati tko to može napraviti. Um, I ti koji mogu najbolje to napraviti, često to ne naprave zato jer ne znaju. Um, Dobro? Jel? Znači, početnici to mogu napraviti jako dobro. Početnici su najčešće ljudi koji to ne iskoriste do svog maksimalnog potencijala. Dobar. I tu je, mislim da je tu onak... Zašto početnici to ne iskoriste do maksimalnog potencijala? Što rade kao grešku? Ne treniraju dovoljno intenzivno. Na, kako bi rekao, na strukturirani način. Znači, jedno je kad dođeš u teretanu, ubiješ se, dobro. Radići nešto nasumično, jel? Došao sam sad tu, pa ću tu odradit ne znam... Da uh, da se spravio, tri teretami, serije. Ok, tamo ću odraditi, uh, ne znam, bacim novčić, šest serija, jel? Tamo ću odraditi, ono, šta sam uopće, koje sam mišiće radio? Nije bitno, samo da se radi. E, problem je onda šta kad dođeš za dva dana nakon toga? Šta ćeš onda raditi? Onda opet radiš nešto šesto, ono. Dobivaš malo ono mixed results, jel a ako planirano dođeš ok danas ću raditi ovo ovo i ono sutra ću raditi ovo ovo i ono ali sa kilom više e to je onda progresivno i strukturi, strukturirano da. i onda možeš pratiti napredak Tako. ljudi će reći da to je previše pisanja ali svi koji nešto naprave su oni koji prate napredak znači ja sam se onak dosta puta znao onak pa dobro možda sam ja malo onak previše to pratim. I onak, tek kad vidiš da to ljudi koji su stvarno top u tome da sve prate, onda onak, ok, dobro, nastavi dalje. Znači, ljudi koji stvarno su nešto napravili, su ljudi koji prate. Jel je? Znači, Usain Bolt sigurno prati koliko treći svaki put. Nije da dođe pa da, da treći koliko mi se da. Ne, trener mu kaže da danas imaš 6 puta dvjesto, Preksutra imaš 3 puta četiristo. Nije, nije nasumično. A većina ljudi kak dođe, nasumično. Pa jedan tijan pročita ovo, pa drugi tijan pročita nešto drugo, pa mu se hmm, nešto, ovo mi se čak čini malo bolje nego ovo, ali sad radim ovo, e, ali da, ali ovo je ipak bolje, onda skače na taj program, što u jednu ruku dobro ako kontinuirano trenira, uvijek će biti malo bolje, jel? Ali mislim da nikada ne može postići nekakav baš full potencijal ako se ne primi strukturiranog načina rada. Dobro, i za koliko, evo na primjer, kako struktura treba izgledati, koliki dugi period treba uzeti da bi se moglo očekivati nekakav rezultat i da taj rezultat bude kvalitetno napravljen do sljedeće promjene. Svi znamo da ne možemo raditi isti, istu, istu strukturu čitavo vrijeme, da ćemo u jednom trenutku doći do platoa gdje ona, previše faktora će utjecati i morat ćemo napraviti nekakvu promjenu. Sad nisam baš shvatio pitanje koliko, Znači, kako sam ja shvatio sada ovo pitanje? E, koliko će nekome trebati da ostvari ne. značajan rezultat? Ne. ne. E, koliko vremena treba uzeti za određenu strukturu dok ne dođe vrijeme za promjenu? Mm -hmm. Mm -hmm. Najbolje, to ovisi o napretku. Netko može jako dugo napredovati na jednom programu. Znači, imamo ovak e, dva početnika koji radi isti početnički program treninga. E, koliko brzo jedan i drugi napreduju, to je znači to je genetika. Da. koliko će nekome treba tajmo reći znači u najgorem slučaju mislim da ne treba mijenjati trening ko početnik. Ono, barem 8 tjedana. Ajmo tako. Barem 8, barem 8 tijana. Dobro za nekog naprednijeg? E sad za nekog naprednjeg imaš različite onak metode treninga. Dobro. Imamo, ajmo reći ovak šta mi je odmah prvo palo na pamet, Louis Simons, jedan od ono najpoznatijih powerlifting trenera, on je bio po to, poznat po tome što je on zapravo sa svojim uh, vježbačima non stop mijenio svaki tjedan je rotirao vježbe. Jel? I svaki put su udarali nekakav novi rekord na tome. Osobno sam više za onu šejko metodu, gdje se praktički jedan pokret non stop usavršava i nema previše izmjene, osim što se mijenjaju serije ponavljanja i kilaža. Mislim da je to puno bolje. Ovaj američki mi je malo onak, ne znamo šta ćemo shotgun na A mislim, ok, nije to baš tako, ali... Dobro. Uh, u kojoj mjeri je to zdravo? Gdje to ide sa zdravim? Ne, ne powerlifting, nego rekompozicija tijela. Znači mm, Pa može se onak točno Kako se to može shvatiti u, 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 Povezano sa zdravljem Aha I to kako dobro Da I to kako dobro mm, Ne znam ono Prestao sam brojiti koliko ljudi mi je znalo reć uh, Da su napravili krvnu sliku Da im je bolje zdravlje Evo recimo Sjećam se jedne klijentice uh, Živi u Zagrebu Sestre Ima dvije sestre I obitelj u Metkoviću i sad je ona onak uvijek bila malo jel, mršavija. Mislim, nije mršava, nego zapravo vitka. I onda kad bi došla kod njih, onda su, znaš, svi ono, još što ti tak paziš, ti si malo premršava, pa tebi nije dobro, jel, da, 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 da. A ona kak je malo onak, kak bi rekao to. Srčanje? Aha, znači nije kao dobro, ok. Pošto tamo u Metkoviću, negdje preko u Bosni, ima odmah ovaj, za analizu. Ništa, ajmo lijepo za rukicu i stvarno sestru i mamu joj, ja mislim, odvela, ajmo vaditi krv. Znači ona savršeno, a njih dvije, ne znam, ono, neki problemi i to. Mislim, nije ništa strašno, ali nešto je bilo, da. O, sjećam se, imao sam jednog tipa iz Microsofta. To mi je bilo onak, evo to, kak sam zapamti, znači, došao je kod svog ovog doktora, ono, kak je svaki, svake godine imaju sistematski i doktor ovak. I ono pregledava. Ništa Nikola, super, odlično. No, ovo je sad onak, pa dobro, pa prošle godine je bilo. Ne, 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 ovo je odlično kao. Mislim, ako netko skine masno tkivo, kako to može biti loše? Ako netko izgradi mišićnu masu, kako to može biti loše? I još ako izgradi snagu i nekakvu izdržljivost, to je super ono zapravo što hrpa ljudi kaže joj to je nek sve jel kao površno mislim to je o oh, -o. Oh. znači kad čujem tako debile je ono da. Dobro. dobro kako ti brineš o svom zdravlju kako ja brinem o svom zdravlju Vidite, um... Viti, ajde ovako, prije tog pitanja, smatraš li ti sebe zdravom osobom? Da, sa porocima. <laughs> da ono mislim da svi imamo možda, možda, to jest nemamo svi ali recimo uh, trudim se u trudim se što više ono bit. mada sam to tek sad možda postao sve više kao svjestan zdravlja prije sam više bio naš onako u mladenačkim godinama više mi je bilo do izgleda i ono snage jel? sada sam više počeo obraćati malo pažnju na ono kad idem spavat da odem spavati u isto vrijeme, jel? Mm, malo više sam počeo obraćati pažnju ne samo na kalorije, nego na kvalitetu tih kalorija, jel? U kom um, smislu kvalitetu kalorija? Što paziš na tome, jel? Pa znaš šta, mislim da ono kad je krenuo taj if it fits your macros, mislim čito sam kak je došlo do toga, jel? Ko je to, sad se više ne sjećam, ko je to na nekom forumu Počeo je ali je njemu bila ideja, gle, pojedi malo, 10% od kalorija, nek ode na taj junk. E, ali, recimo ja, sam počeo onak, fita mi se u kalorije, pa onda pojedeš ono, pol kile sladoleda i šest mjerica vea, onak, mislim, to nije zdravo, jel? U tom smislu, sad sam počeo onak, redovito jest uh, povrće, koje prije nisam jeo, jer bi se nije dalo spremat počeo sam se redovito radi tribu. Uh, doma nemam... Doma imam onak, doma imam samo čistu hranu. Znači, ako baš nešto hoću za džankat, moram ili naručiti ili otići u dućanu. To je dosta dobra taktika. Da. Izbjegavanje, jel, onih ne, ali... usputnih uh, Ali sa obzirom koliko je to danas dostupno, jel, ne. Dobro. E, ti si napisao na svom profilu nedavno Nisi mala princeza da ti sve mora biti lako, niti si malo dijete da ti sve mora biti zanimljivo. Da, da, da. Što si mislio s time? A... To je čak nadovezivanje, ja bih rekao na ovo, sad što smo pričali o jednostavnosti, ali... Aha. A... Ovo da ne moraš biti malo dijete, da ti sve mora biti zanimljivo, to je davno prije to, sad sigurno ako gleda jedan zvonimir, točno zna ko je to rekao. To je rekao neki trener, aludirajući na to da zapravo trening, program bi trebala biti rutina. To bi se ljudima tako trebalo shvatiti. Ono, tako bi ljudi trebali shvatiti kao rutina koju ponavljaš, a ne nešto što će se non stop izmjenjivati. Jer često vježbači misle da napredak u teretani znači učenje neke nove vježbe. Jel? Ono, umjesto čučnja ajmo raditi prednji čučanj, ajmo raditi, ne znam, ne znam kakvih sve čučnja ima, jel? A zapravo je, ne, Stvari je ponavljati jedne te iste stvari, samo ih usavršavati. To je recimo da ti ne mora biti sve isto. A mala princeza je ono, <laughs> kako bi to objasnili? Kako si ti to shvatio? Pa je ovako, uh, ja sam to shvatio na način da ti ističeš tu neku jednostavnost, jednostavnost u prehrani odabiru namjernica, treningu, ali i životu. Dobro. Znači da ti sve mora biti... Uh, dostupno servirano, ne, ali da ti je toliko jednostavno da ti na kraju krajeva ispada dostupno i servirano, jel? Aha. Da, to i... Nešto uvijek malo gledam. Kako bi to objasnio? Znači, prije smo ono, jeli one Rambo keksi i nitko nije niš prigovarao. Ono danas svi nešto, ne, nije ni dobro. Znaš, ono, konobar ti slučajno donese produženu kavu umjesto obične kave, a oprosti konobar, znaš, onak, daj popi kavu, ono, mislim, dobra je i ova, mislim, znaš, pogotovo ako je konobar u gužvi ili nešto, mislim, tu mi je onak, mislim da smo postali, rekao mi jedan, da ne smijem prostačiti, ali ću reći, plaći pičke, ono. Je li je? Pa može bi, da. Malo mislim, je. Sigurno. Da. Mislim, mislim da fali onaj nekakav mali taj ono što Andy Frisela uvijek govori mental tougnessom. Ono. E, zato, zato treba biti jednostavno. Jer praktički skidanje kila. Je vrlo jednostavno, ali nije lagano. Jer koji pranje zuba to uvijek isto imam taj primjer jednostavno je, ali nije uvijek lagano. Neki puta odeš u krevet, meni se znalo prije događat. I onak, sjetim se, onak, se nisam oprao zube. I onak sad lejiš u krevetu i onak, mm, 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 jel, sad se treba ustati, ono. Ako odeš spavat, znaš šta si napravio, jel? Jel, jednostavno, ali neki put nije lako, ono. No. To je, to, to mislim da fali, onak, malo. Dobro, rekao si mental toughness. Dobro. Kako ti razvijaš kod sebe to? Tu vještinu, čak ćemo reći vještinu. Na razne načine. Hajde, na, na broj uh, jel možeš širovat da me neki dan sam prvi put snimio live na Facebooku, ono? Ozbiljno. Da, da, da. Zašto? Nekak mi je uvijek bilo Zašto, ono... zašto do sada nisi? Uh, šta ću reći, jel? Nekak... Uh... Nešto ono kad si prvi put čuješ glas na snimku Nemoj mi je reći. <laughs> da, da, da. <laughs> e, zašto nisam? I onda sam ono, praktički sam poslušao jednog, uh, jedan super tip iz Amerike, što nam je održalo nekako kratko predavanje u vezi toga. Uh, sjećam se da, sam, mislim, ja sam već to prije gledao, jel? Pripremao sam se, pripremao sam se i zapravo radio sam ovaj Frisela Training 2, ovaj na večer. I onak, okej, okay, idem do tamo i ako tamo, znači, kad tamo dođem, e onda radim ono. Recimo, to je recimo neke stvari gdje je ono, ok, tamo je krajnji cilj, tamo moram to napraviti, ono. jel? Uh, mental toughness. E, mislim da mi je jedan tip napravio najbolji mental toughness koji je išao sa mnom na fitness učilište. Ono, to, me mi baš izazvao kad smo prvi put išli preko onog Hendrixa. Dobro. <laughs> I to smo čak išli dva puta, ono. Jel? Uh, uglavnom, doveo me gore, on je inače nekakav ono life coach, ali zapravo je išao s nama na fitness učilište, doveo me gore i ona kao idemo preko, a, na, malo sam se... Stisao. Da, reći ćemo pristojno za kameru, uplašio. I onda smo stišli dole, rekao je okej. Okay. prošetali smo preko mosta tog i se tamo s druge strane i onda je imao dobro, dobro je imao onak motivacijski govor kao, znaš, sad možeš pogledati taj most i ono, možeš shvatiti da ćeš tako odustati od svega u životu, jel, onak, teško je, jel, praktički možeš, ali onak, jel, onak je bilo okej, okay, ajmo vraćaj se. <laughs> I onda smo otišli gori i prešao sam, ono, jel da sam puzola, ali sam prešao, ono, to mi je recimo, evo, to mi je dobra, ono, uh, mental toughness. Uh, Na koji način još razveš? Da li, da li se tuširaš hladnom vodom? Uh, ponekad da. Mislim, malo ponekad da, budim se svaki dan u četiri, više manje, znači 99% slučajeva u četiri. Zašto tako rano? Zato je jer ujutro si onda pročitam neke stvari, napišem šta trebam za taj dan i to. To je evo, ajmo reći nekakva navika, ono, jel? zato jer se nitko tada ne diže, pa to je još zapravo kad sam imao prvog klijenta u sedam, morao sam napraviti neke zadatke prije toga, ono. uzeo sam nekakvu edukaciju, i onda je zapravo tamo tip ti je rekao, gled, uh, pogotovo kad ti se rode klinci, nećeš imat vremena osim ujutro dok svi spavaju. I to sam čuo još jednog, ne znam da li si čuo za Dan kennedy Da, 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 onaj uh, vojni, šta je on? Ne. Ne taj Kennedy. Ne, ne, ne. Dan Kennedy je jedan, ono kaže da je to jedan od najvećih gurua marketinga u Americi. A, da, da tip koji kad Ko je sam Kennedy, pardon. Aha, tip koji kad sam prvi put gledao seminar sam mislio is kak si ti pokvaren, Znaš, onak, samo želiš ljudima izvući novce i on sam onak, znaš, gledaš seminar, pa ne, ti nisi pokvaren, ti si zapravo dobar i za klijenta i za sebe, ono, on je recimo rekao da ima ritual da svaki dan ujutro mora nešto napraviti u vezi posla. Valo? Kaže, pošaljem faks, pošaljem faks, ali sam nešto napravio jel? Da održi pa, pipeline punim, ono. Kako još mi vježba mental toughness? S rolanjem. Rolanjem, ali mislim... Ne, ne, ne. Osim ovo, fitness i malo na jarun. Ali šta mi recimo možda daje najveće zadovoljstvo je donošenje ono, odluka brzo rađenih zadataka. Nešto što mi je u zadnje vrijeme od kad je došla onaj lockdown, mi je malo posustalo ono. Znaš ono priču, e, prijatelji te nagovaraju daj ajde pojedi ovaj kolač, da, no? daj ajde pojedi ovo sranje, ajde mi jedemo pa daj pojedi i ti, ajde daj šta si ti sad neki izužetak. Mene je to prestalo, isti? da. Mene više to Kako ne, ne. si riješio toga? Znaš, to je, to, je, to je realno problem s kojim se svi koji žele bilo kakvu promjenu na sebi suočavaju. A to je da se mijenjaju od okoline u kojoj se trenutno nalaze. Kako, smo, kak sam Kako ja to? si ti to riješio? Mm. Hmm. Mislim da u jednom trenutku u jednom trenutku odlučiš uh, ono, okej, okay, znači st stalno se zeznem na ovome i na onome, okej, okay, neću više i onda svaki put kad te netko nešto pita ne, ne ne, I dok te, ono jednostavno više ne pitaju, mislim prije sam bio vegetarijanac, ono ozbiljno. da, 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 ozbiljno bio Kako sam je jedno... <laughs> joj, i nemam pojma, tri, pet godina, ono, jer je brat postao vegetarijanac, jel? A, znači, ja sam sa 21 godinom počeo intenzivno čitati knjige. Znači, prije toga sam bio, ono, palvan, <laughs> mislim. A, ovaj, I on sam bio zabrinut za bratovo zdravlje, jer sam mislio da se ne može bez mesa, jel? I onda sam ja išao čitati knjige, jel da to vidim i tak je zapravo nekak. I onda znaš ono kad čitaš knjige, valjda te knjige lagano indoktriniraju i tak sam nekak i ja prestao ono, Jest meso. I to je vrijeme kad sam se počeo baviti čak i nekakvim ne powerliftingom, ali definitivno sam promijenio onak iz bodybuildinga u isključivo trening snage. I često su se ljudi onak znali začuditi ono šta si... Čak i vegan jedno vrijeme onu Na. No. No. I kako ti je bilo iskustvo s tim znaš, ono, s obzirom znaš, Jako je malo ljudi koji su vegetarijanci ili vegani u, u svijetu. Uh, ne mora nužno biti bodybuildinga, ali ono powerliftinga pogotovo. Kako si ti kompenzirao sa svim nedostacima koje ta prehrana može stvoriti. Ne, ne nužno da ih ima, ali ih može stvoriti. Već Kako sam smo... kompenzirao? Sam sam si kuhao hranu. <laughs> Ozbiljno? Da. Ba, ono. A mislim svatko ko se primi toga malo ozbiljnije i malo ozbiljnije, si sam počinje kuhat hranu. Recimo mislim da je moj trener koji me je pripremio za bodybuilding natjecanje, mislim da je ono sa 16 godina već počeo sam sebi kuhat hranu. Ono. Što je zapravo jako pohvalno. ono. A ne imamo danas ono klince od 20 godina koji ono brate mili ne miči, da li ja je pa ne zna ne. ono treba joj pokazati onu kak se zove ona na YouTubeu što pokazuje kak se slaže sendvič ona mala legendarna ne ne znam što. Ne. <laughs> jo, is kak se ta zove. bila je super. Mislim, mala je zapravo skroz simpatična jer je svojim klincima u osnovnjaku htjela pokazati kak napravi, kako napraviti sendvić i osloboditi starce te brige, jel? Ali je ovaj... A mislim ono, mi su se svi počeli sprdati na to. Ali recimo, danas ljudi ne znaju napraviti ono, najosnovnije stvari. Ja ti kažem, dosta ljudi sa 20 godina ne zna kad je jaj kuhano. Znaš, koliko pa, jaja to treba vremena da bude otprilike mislim, sigurno za jaj. Sad jesprecu. je ovo šala, ali neki dan je iskočilo na Facebooku. Uh, staviš vodu da se kuha, voda zakipi. Otvoriš vrećicu staviš juhu unutra, baciš vrećicu i onda za pet minuta kopaš po kanti da vidiš koliko dugo treba miješat. Mislim, smiješno je, ali pokazuje na kojem smo levelu. Ono. <laughs> Mislim, to je, ovaj, to je, ajmo reći, super i kod bodybuildinga i kod powerliftinga, što klinci postanu, jel, radi nekakvih svojih rezultata, malo samostalniji. Ok, neću više sa vama jest, vidim da stari jede ovo, stara jede ovo, to... Ono, ke vi ne znate da je to masno, da je to ovak, i onda si klinci počnu kuhat svoje, jel? Što je zapravo, kad pogledaš, jako dobro, ono. Mm. Da. U biti, najčešće ljudi, čak ne oni koji uđu u svijet fitness, ali oni koji malo više zagrizu za taj bodybuilding, pogotovo, ajmo reći, dečki, ono, 14, 16, 18 godina, shvatio da u biti ne možeš biti uopće i uspješno u bodybuildingu ako ne paziš na svoju prehranu. Da, znaš, onda pređe u možeš... powerlifting. <laughs> to znaš poru. <laughs> ne. je u bodybuildingu, onda je skužio da mora uz... To smo se znali sprdat, ono. Kad ne možeš paziti na prehranu, onda pređeš u powerlifting. <laughs> ne, bodybuilding je stvarno... Netko me pitao kad sam bio na onom prvom natjecanju u bodybuildingu, prvom ono prvenstvu Hrvatske i prvom prvenstvu Europe, kao šta mi je bilo teže. Ja kažem bodybuilding. Jer powerlifting, mislim, powerlifting je isto težak, ali znači, jedno i drugo ima drugačije ono. Ti u powerliftingu čuješ kako ti kvrckaju kosti, mislim, figurativno rečeno, kad uđeš pod tešku jedinicu, dvojku, dok je u bodybuildingu, gleda, ono, mislim, powerlifteri sami se sprdaju sve iznad pet mi je kardio. Da. Ok, ajmo raditi dvanajsticu na full malo hrane šest dana tjedno. Ok, mislim sad karikiram. Znaš, ono, u tom smislu je puno, puno kritičnije. Recimo, u... inače kad idem u dućan uvijek pokušavam biti maksimalno pristojan prema ovim prodavačicama, jel, dobar dan, izvolite, hvala, molim. Znači, prvi put u pripremama da sam ja Čekajući u redu, rekao ovaj da se malo požurio, <laughs> no. jer je, mislim to kad si stvarno na tako malo hrane i kad moraš paziti šta jedeš, to je puno teže. Mislim, ok, uvijek ima i ovih powerliftera koji se moraju spustiti uh, za kategoriju, ali recimo ja sam to radio, ne znam koliko sam uspio jednom natjecanju, u tjedan dana 7 kila, ali to nije 7 kila, какви ти требаш изгубит за пауерлифтинг. Значи тоа е дехидрација. Ти за пауерлифтинг требаш оно тесат, да оде маснотки ткиво. Тоа е сам кажам, увек се луѓе си оно јако паметни. Ало оно што ја кажам, увек треба да слушат луѓе кои се стварно нешто тоа направиле оно. Јер ако тоа не си направи, онда пријателу не си паметен. е? Значи ако тоа не си прошао, Значи, ајмо рече овак, јас сум прошол и пауерлифтинг, прошол сам и бодибилдинг. ti samo prošao body uh, powerlifting i sad se hoćeš sa mnom uh, raspravljati ne ove je teže jesi probao ovo Mi znaš ono u doba Schwarzeneggera i ovih tih legendi bila je poznata ona uzrečica fish and water i recimo ne znam osobno meni je onak bodybuilding danas možda malo previše nekak postao onak uh, metroseksualan jel? Dok mi je prije, ono, Golden Era i to, to mi je bilo onak, fuck je, yeah, ono. Ajmo vidjet ko će biti jači, ko će na manje hrane trenirat više i više se zdevkat. I to je bilo tada, ajmo, fish and water. Jel? i voda, bez soli. Na, ono, ko, je, je luđi, ono? Vjel? Mislim, Dorian Yates, on... Znač, to su bili kraljevi. Mislim, evo, tu je ono, kak netko vježba mental toughness. Jel? Ja. Tako da, ono, mislim da je tu, ono, fora. Bodybuilding je iz tog pogleda jako dobar, jer, ono. Dobro. Po čemu se razlikuje trening za dobivanje snage i gubitak tkiva? E, masnog tkiva? Pardon. Hmm, po čemu se razlikuje trening za dobivanje snage Tako je. i trening za gubitak masnog tkiva? Pa, ne moraju se čak ni razlikovati. Dobro, zašto? Um, mislim, ovaj šta je, trening za dobivanje snage, tičeš na, ajmo ovak, ajmo sad malo filozofirat, na svakom treningu ćeš dobiti snagu, jel? Uh, sad obično kad kažemo snaga, točnije je jakost, da me ne bi neki prozivali, ovi koji slušaju točan, ono, I po definiciji to je jakost, da, znamo, onak. Dobro. Um, Um, trening za jakost radi u niskom broju ponavljanja. To jest ne mora uvijek raditi u niskom broju ponavljanja. Recimo, ako ćemo uzeti nekakav powerlifting uh, pripremni program za nekako natjecanje, on će obično krenuti od faze razvoja mišićne mase u nekakvu ono, jakost, dok ne pređe u, ajmo recimo to, kako se ne znam na hrvatskom zove, brušenje forme. Znači ono će preći iz nekog uh, mjesec, dva rada na mišićnoj masi, pa ono što su ne znam 6 do 12 ponavljanja, jel? I onda će nakon tih 6 do 12 ponavljanja prelazi tu 5, 4, 3, 2 dok ne dođe natjecanje jedno ponavljanje, jel? Uh, powerlifting je strukturiran, znači ja ne znam niti jednog powerliftinga, powerliftera, a da ne radi po nekom programu. Dok bodybuilding je, ja bih rekao, generalno onak nasumičan. Mislim da većina bodybuildera radi malo nasumično. Ne prati rezultate koliko dižu i to. I... On gotovo nikad nema faze razvoja jakosti. Ne znam me razumiješ. Dobro, on šta, on, je cilj najviše je hipertrofija. Znači, on da, ali ako ti razviješ jakost, ne moraš ti sad napraviti, mada to nije velika razlika, ali da barem, ono, povremeno odvojiš, ne znam, četiri tjedna, jedan dan u tjednu. Mislim, ima različitih, ono, načina kako se to može napraviti, ali ako razviješ jakost, ti onda zapravo možeš hipertrofiju raditi sa većim kelažama. Sad će netko reći, uh, velike kelaže nisu potrebne, onako. Ako nisi kroz vrijeme jači, onda nisi sigurno ni veći. Ja. Dobro, e, za postići hipertrofiju definitivno ne moraš raditi sa nekakvim maksimalnim težinama. Dakle, tu se možemo složiti. Za, Ako ti je cilj isključivo hipertrofija, ali ako ti radiš trening jakosti, snage, kako god to nazivali, ako radiš teške trojke do petice, ti ćeš svakako na temelju toga razvijati i... Mišić svojeg... Da. Da, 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 da. Sigurno, ako ćeš raditi trojke petice, sigurno da ćeš razvijati mišić masu. Možda nećeš raditi jednako brzo kao da si isključivo A... na vježbama za hipertrofiju. Nešto je fora. Evo, recimo, to ono, ima sad teorija uh, aktivacijskih i efektivnih ponavljanja. Dobro. E, uh, recimo, što je što? Što je što? ajmo reći ovak, šestica, ona nema uopće aktivacijskih ponavljanja, kod nje su sve efektivna ponavljanja. Znači da je svako ponavljanje pridonosi mišićnoj masi. Dok jedna dvanajstica mora prvo proći jedno, drugo, treće, četvrto, peto, šesto ponavljanje, a tek ona zadnja četiri ponavljanja proizvode učinak. Jel? Ti ako recimo radiš neku seriju deset ponavljanja sa kilažom koja ti onemogućuje jedanest ponavljanja, i Dobre. napraviš 10 ponavljanja, ti si zapravo aktivirao svoje mišićne ove... Miščna vlakna. Miščna vlakna. jedinice, dr, jel potaknuo si hipertrofiju. Ali ako ti sa tom kilažom napraviš 5 ponavljanja, a mogao si 10, zapravo si se dobro zagrio samo. Jel? U, skoro možemo reći uzaludno potrošena energija. Uzaludno potrošena energija, da. Mislim da je to onaj Lee Haney rekao... Uh, stimulate, don't annihilate, ono kao, stimuliraj, ali dobro, ok, on je rekao opet nemoj previše raditi. Ali većina ljudi, ja znam svojim nekim klijentima reći kad im pokušavam objasniti šta znači trenirat do ili blizu otkaza, onda znam onak, jel, aj diskretno pogledaj onog tamo što radi, ne znam, vato. Ok, i on gleda. I onda mu kažem, ajde ovak, kad završi seriju, reci mi koliko ti misliš da je još mogao ponavljanja. Jel to kad napravio? Ne. Jer je fora zapravo možeš jako lako vidjeti kad netko nešto radi koliko je još imao ponavljanja u rezervi. Dobro, da. Ako posljednje ponavljanje izvučeš ono da izgleda da, da ne možeš da si više. Ili... Zube. Da zube. E, to je dobro, da. Ok, možda ne treba baš tako jako intenzivno trenirat, ali ono, vrlo blizu toga. Ima čak onaj Jeff Nippard je napravio... Dobar onaj neki video gdje su napravili istraživanje koliko ljudi doista jako treniraju. Znači, nitko ne trenira. Mislim, ne nitko, nego jako mali postotak ljudi trenira doista jako. Na. A to je zato super kad imaš... šao. Dobro, zašto onda ljudi uh, ne treniraju dovoljno jako? Pa ne znam zašto oni ne treniraju dovoljno jako. Mogu samo reći zašto ja ne treniram Zašto ja nisam trenirao dovoljno zašto? jako. Ajde. Koji je bio tvoj razlog? Zašto on nisi um... trenirao? Po tom nekom standardu, evo kako je to Jeff Nippard... Uh jasnije, zašto ti nisi radio dovoljno jako svaki put jel? E. to je bilo, ajmo reći samo da vidim razmišljanje ljudi da, da. koji se nađu Aha. u tom problemu, jel? A, zašto kako, kako bi oni to mogli jedan od razloga je što sam često mijenio program treninga drugi od razloga je što taj program treninga sam često ja sebi sam izmišljam Dobra. znači onak, di mali jazavac od 16 godina ide sebi raditi program treninga Znači, daj šuti, uzmi tamo neki koji je netko smislio cookie cutter program i trenira po njemu. Ono. No. Cookie cutter? A, cookie cutter. Nije ti poznat taj naziv. Mm, kak bi to preveo, kao ono, šema, svi rade isto. Aha, dobro, dobro, okej. Okay. Ono. Da, i... da, da, sad, sad. No, i, i mislim, svi rade isto i ko radi pošteno, taj će napraviti rezultat. Što je isto super na Don't be a little princess, ona ne mora ti sve biti individualizirano, ono, nisi poseban, ono, isti si koji drugi, jel? Dobro. Na, tu je zapravo fora, jel, na početku, mislim, to je dobro jedan tip rekao, na početku, uh, znaš, ono, dođu ti mali klinci od 60 kg i 170-180 cm i kao, znaš, ono, treba mi uh, veća, ovaj, treba mi, znaš, moram raditi ove supinacije bicepsa, da naš biceps bude veći. Stari moji, nemaš ruku, ono, kakve su bicepsa, ono, radi prvo glavne vježbe, postani jak na tome, a tek onda se bavi s opinacijom bicepsa, ono. Isto to, a, moram raditi gornja prsa, frajeru, nemaš gornja prsa, ono, jel? Napravi cijela prsa. E, to je ono kad uh, ljudi krenu misli da su napredniji nego što doista jesu. Jer uh, nitko ne želi, znaš, onak, radit početnički program. Mislim, početnički programi su onak, jednostavni i vrlo efektivni i teški. Jel? I dok ne shvatiš da je to to što trebaš raditi, uvijek neka, kak bi to rekao, znaš onak, to je možda ljudska priroda, da uvijek traješ nekak kao nešto, ne znam kak bi to objasnio, znaš onak, ma, sigurno je nešto, pa nije valjda to tako jednostavno, jel? I teško. Aha, misliš da je sranje zato što je jednostavno? ljudi često to misle jel samo zato što je jednostavno da nije dovoljno dobro da bi... Aha, pa zapravo nešto je ovak, ajmo reći evo moje vlasti mišljenje iskustvo koliko se mogu sjetiti nisam bio siguran da je to to što treba radit pa onda nisam uh, bio spreman uložiti toliki napor a kad sam postao siguran da je to to što trebam radit Inače, ja kad sam prestao ići u to u kvartarsku malu teretanu, trenirao sam ti kod jednog lika koji je imao, ovu, kak se to kaže, tokarnicu u podrumu m, sa njegovim utezima koje je napravio od, ne znam, onih tračnica i svega toga. I ovo, tad kad sam shvatio šta točno treba raditi, znači ja sam trenirao, ovaj, tam se inače došlo plaćati ove režije i to. Ne ono par puta susjedi, da te netko goni sa bićem, to ne bi radio, jel? Znao sam ono, kad je Čučen toliko napredovo, znači stavljaju bi se one klupice na kojima su ovi držali sjednice, jel, stanara i to, da mi ne bi, ono, ako utek padne, nek padne barem na klupicu, ono, da me ne poklopi, ono. E, tad kad sam shvatio šta doista treba radit, onda, ono, tu nije više bilo stavljeno. Mislim znači da neki ljudi će isto, ono, reći, gle, ako tu treba kopat, gle, je mi daš lopatu ili ne, ali ja ću kopati ono glavom ako treba. Evo, to. Da, mislim da je tu, mislim da mi je samo trebao, ajmo reći, netko reći to je točno to što treba. I mislim da mi je to zapravo rekao onaj Mark Ripetov u Starting Strength. Da. I to je recimo bila velika, ovaj, kako bi to rekao, to još ljudima uvijek kažem, znaš no onak, to je veliki preokret od onoga što si prije radio, na ovo što si sad radio. Znaš, ono, to je vrijeme uh, ono, high volume treninga gdje su ono, radili hrpu vježbi, hrpu serija, veliki broj ponavljanja, jel? I onda dođeš na tri vježbe po treningu, tri serije po vježbi, pet ponavljanja po seriji. I trening ti traje sati 30. Znači da je intenzitet ono bio, da. Da. ali tad sam, zapravo, tad su prvi put ljudi počeli komentirati kako ovo čuk ti se zjače ono. Da. I to onda zapravo shvatiš da je ono sve prije bilo razvodnjeno, jel? Ima, ne znam je si čuo za pokojnog profesora Jakšića? A nešto mi zvuči... Ali... Jakšić je bio onako osebujna ličnost. I onda je jednom rekao, oni kojima fali voljnih sposobnosti nadoknađuju to brojem vježbi, serija i ponavljanja. Uh -huh. Jer je on bio isto tako, zapravo zagovaraju taj high intensity. Ono. Dobro, u tom high intensity je onda što najbitnije, dovoljan odmor između svakog, svake serije, da su jel, te težine koje se dižu uvijek ona, skoro mm. maksimalne, mislim maksimalno u smislu na broj ponavljanja, jel da, znači da je recimo deseto ponavljanje, da je ono zadnje ponavljanje koje možeš izvesti sa ok. Tako pora, da. Zapravo u tom trenutku shvatiš, mislim tad ne shvatiš, tada misliš samo da je intenzitet sve, ali onda shvatiš da intenzitet nije sve, da zapravo imaš i volumen, jel? Naravno, imaš i frekvenciju, koliko često radiš to, što radiš ono. Ali većina ljudi mislim da je više zaokupljena volumenom, jel? Moram napraviti i ovu vježbu za biceps i ovu vježbu za triceps, opet se vraćamo na vijadu, jel? Ne, za sad ti je dovoljna samo vježba za prsa i za leđa, jel? I moraš ju naučiti savršeno izvoditi. E, a onda s vremenom i, jel, onda s vremenom postaje i volumen važan. Jer što si napredniji, treba ti sve više i više rada. Koji alkoholičaru, da bi se napio, treba sve više i više alkohola. <laughs> Što misliš o crossfitu onda? Crossfit. Uh... Da, li si, da li si ikad pokušao ili trenirao Jesam. crossfit, oblik crossfita? Yes. <laughs> Jesam, radio sam u elitu. Mislim da mi je to bio prvi posao koji sam ovako stvarno, ozbiljno radio. I... Kad je to bilo? To je bilo prije bodybuildinga i... Da, to je bilo 2010. To je bilo taman negdje vrijeme kad sam još ovo išao na fitness učilište. I jedna, zapravo tad sam trenirao još, uh, mislim to se ne kaže trenirao, to sam učio, uh, ninjicu. Dobro. I na taj ninjicu je išla jedna Nika, koja je išla tamo iz... Ona je sa Črnomerca išla u Dubravu na CrossFit, u taj Elite Fit. I onda je mene zvala da joj provjeri malo tehniku čučnja. I tako sam se upoznao sa tim vlasnikom Miličevićem, kojeg si simu u podcastu. I ovaj, onda kad je on vidio, ha, ono, naš, Bat wink, pelvik ne znam, tilt, ono, da se netko razumije u to, onda je onak, zapravo me on pozvao da dođem raditi kod njega, a meni je to bilo super jer se tamo praktički u crossfitu nema sprava. Sve se radi sa, ono, slobodnim, slobodnim utazima. utazima i to, i to mi je bilo onak, wow, znaš, onak mogu, ono, učiti druge ljude kako se rade prave vježbe, ono, mislim prave vježbe, sve su prave vježbe. A šta mislim o crossfitu? Ne, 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 trenirao si crossfit, kako je izgledao taj način <laughs> treniranja kod tebe? A, ne, ja nisam nikad baš isključivo trenirao, a malo, malo sam nešto trenirao, ali sam uvijek bio više baza, mi je bila snaga, dobro? I onda sam pokušavao malo nabit kardio. A, weightlifting. Weightlifting da. I čak je onak čak sam onak u jednom trenutku malo počeo bolje radit, ali sam jednog tipa jako dobro naučio weightlifting ono. Da, da, da. To je bilo, to mi je bilo super, došla je jedna cura, još smo bili u XXL-u tada. I ovak ono sjedimo jedno do drugoga i gledamo njega kak radi ono. I onak pa koliko on dugo radi to ima onak četiri mjeseca. Pa kao radi bolje nego 99% ljudi koje sam ja vidjela u crossfitu. A radi bolje, sad se opet vraćamo na ono, struktura. Jel? Zato jer sam ga ja učio prema programu Jim Schmica koji je bio, um, on je bio američki, kak se to kaže, šta je mamić ovaj, šta su Čiro i to. Trening, je bio, ne, izbornik. Izbornik za repku i to. Da. Na... Ono, full onak skroman tip. si se Jim Schmitz. Jim Schmitz. Na, Znači imaš, kupiš od njega knjigu, jel? Mislim, taj program. To zapravo nije ni knjiga, to je onak, ja mislim da sam dobio zavezano u, ovaj, jel, fotokopirano i dobiješ CD. A CD je snimka, ono, VHS, jel? Ali super objašnjava. Znači, super objašnjava, onak, jako jednostavno, kao onaj Dan John, ako znaš. Ne, Dan hmm. John. Dobro. Uglavnom i prema tome. I dati program kak se radi, jel? I naravno, imaš prvi trening, prvih mjesec dana, ja mislim da ponavljaš tri puta tjedno, jedno ti isti trening. Što je najbolji način učenja za početnika. Jel? Ne mu dati previše vježbi, dajmo što manje vježbi i neka uči, jel? Tuk, tuk, tuk. I tako postupeno, i, jel, malo povećava kompleksnost vježbi. I ovaj Dražan je to super ono naučio. Onak, mislim, to je bilo predivno ga gledati. to. Ono. A olimpijsko dizanje je ono, kako kažu, poezija u pokretu. To je, mislim, stvarno... Ko to nije probao, ne znaš šta je to. To je u jednu ruku te živcira kad ne možeš, a u drugu ruku kad ga pogodiš, to je onak to. Ono? Čak se jednom smo išli ono, i što je super, mislim, to je kako za to kažu, dobro sve je to kao teška atletika, ali mislim, te vježbe ti baš daju nekakav osjećaj snage, ono. To smo išli vani i onda je jedan friend, treći friend, pitao pa kako kao, Dražen, kako se sad osjećaš? Ma pa, našta, šta, onako, bi mogao zid probiti, jer svaka ta vježba ima drugačiji, ono, recimo, jerk je, ono, specifičan jer ideš, ono, dižeš se gore i ispod njega. Klinje je pak, mislim, to je Sureva snaga. <laughs> znači, klin, sjećam se kad sam prvi put gledao olimpijsko dizanje natjecanja u metalcu. Znaš kak je to bilo? Znači, bio je taj neki mali, ja mislim da je bio mađar. Čovak. Znači ovako. Znači, ja se ovako divno, onak, mislim, to je, to predivno izgleda, mislim, to izgleda onak impresivno. Znači, mali je dizao 180 kila, to kad, vidiš da netko nabacuje na sebe i onak. To je dobar deadlift, a Kamoli li clean? To je dobar deadlift, a ovaj, mislim, i to... To je, evo, recimo, meni to onak, znaš, izgleda onak, znači, ja sam se, znaš, ono, kad se ustaneš i uopće nisi ni svjestan zapravo da, aha, ono, ustao sam se, jel? Ali, ono, htio sam doći bliže da vidimo, ono, kako to izgleda. Um, a da se vratimo na ovo, crossfit, um, mislim da je sad postao sve bolji i bolji, jer se, sve više i više iskusnih trenera uključilo u njega. I znam kad sam ja došao u Elite Fit, znači ja sam cijelo vrijeme govorio, ne možeš raditi nasumično, ono. Ne, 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 moraš, to je crossfit, to je konstantno variabilno, uvijek nepoznato. Tak se ne radi, ono. Ne, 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 ne pojma, to je crossfit, vod, ovo, znaš, kak su oni, konstant, variable, nešto je bilo. Dobro. Znači, enak, is. Ok, dobro. E, a sad je to postalo normalno. Da zapravo moraš imati period ovoga, period ovoga, period onoga. Ne možeš raditi, mislim, na početku sve radi. Jel? Za početnika sve radi, samo što neke stvari, kako kažu, rade bolje. Jel? I brže. A, ovaj, mislim da je crossfit onak. Natjecu sam se na jednom natjecanju, na dva natjecanja. To moraš to moraš biti malo trknut u glavu. <laughs> <laughs> Zašto? <laughs> pa ne, ja kažem, na, naš respekt, ovaj, jer... To je teški mazohizam. Teški mazohizam. Znači, ovo kad se raspravljam s ovime, je li teži bodybuilding ili powerlifting? Na, <laughs> mislim, ok, crossfit je pak neka druga strana. Znači, onak, da Ok, u bodybuildingu moraš paziti šta jedeš, moraš biti gladan, moraš nekak naći načine kako da zavaraš sam sebe da ne gledaš u hranu li to u powerliftingu pak čuješ kako ono kvrtska je da recimo u powerliftingu jedno sam, sam, se pripremao pa mi je prvi put izašla ono krv iz nosa koliko je zapravo pritisak to kad dvojku guraš tešku ili jedinicu a crossfit crossfit je mislim ono 7 minuta patnje onak Prvi put kad sam odradio jedan vod je bilo u Elite Fitu i to mi je bilo zapravo drago, jer je, <laughs> kak je to bilo, to je bilo nekako 750 metara veslanja, 25 sklekova, 15 gibova, 25 sklekova, 15 gibova, da li je bilo još jedno 25 sklekova, 15 gibova, ili je, opet smo se vratili na veslanje, 750 metara, znači prvi put, powerlifter, sve iznad pet mi je kardio, <laughs> znači Čak sam bio dobar. Znači, onak, nisam bio, ono, bio sam pri vrhu, jel? Kao, malo sam izašao iz one uh, gaussove krivulje. I, ovaj, um, znači, meni dva sata nije bilo dobro. Znači, prvi sat sam samo rigao, ono. Ali mi je bilo fora, jer je Miličević došao. To. Imaš. Ono, kao imaš... Uh, kao tu, tu luda za crossfit, ali Onak, jednostavno nije mi to nešto što baš previše zanima. Ali ovo što se ljudi natječu, svako často. Kako bi ti sad nekom savjetovao da trenira crossfit? Evo, ja sam osoba koja, pa recimo treniram neki oblik crossfita, crossfit kako god nije bitno. Kako bi ti meni savjetovao da se prihvatim treninga crossfit? Evo, sad, biti još bolje. Kako bi ti pripremao nekoga za crossfit natjecanje? Aha, Sad izlazimo iz one zone tvoje koje si ti radio, koje si stručaju i okay. sve to, sad tražim samo mišljenje, no, no, no. van toga. No, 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 Treba uvijek tražiti ono nekoga koji je u svojoj niši dobar. Ali ajmo reći ovak, ima jednostavnih treninga koji... Znaš kak bi ga radio? Radio bi ga ko Alex Jada u Hybrid Athlete, a to je da bi se riješio svega, pokušavao bi se uvijek riješiti onoga što nije važno. Dobro to srezati na minimalnu količinu. E, na početku bi recimo radio tri treninga tjedno koji bi bili miks snage i jakosti. Znači da bi na početak treninga stavio nekakvo olimpijsko dizanje. Znači morao bi praktički prvo naučiti olimpijsko dizanje. Morao bi dobit dobru snagu na čučnju i na deadliftu, overhead presu, ne znam da li je bench toliko bitan za, mislim svakako može pomoć, ali nije kritičan u crossfitu. I puno nisko intenzivnog kardija. Zašto je nisko intenzivno kad su njihovi trenzi svi visoko intenzivni? Zato jer mislim da kako je onaj Joel Jameson rekao u svojem ono 8 weeks out, kako se zapravo razvija kardio je da prvo treba razvit uh, volumen srca. Dobro. A nisko intenzivni kardio zapravo širi srce da prima što više krvi. Jel? To pričamo onda o zoni dva treninga. Uh, pa sad ne znam više koja je to zona. Uh, ja sam to uvijek gledao zona 130 do 150 otkuca. Tak sam se ja barem prije vodio dok sam imao te ono... Dobro. Uh, heart rate bit, kak ste već kaže a tek onda bi zapravo, to je ono što, ok, gledao bi kad je natjecanje, jel? I onda bi izbrojao koliko tjedana imamo do početka. I onda bi tu nekako unutar toga osmislio. Ali recimo, ako imaš godinu dana, pa definitivno ne znam sad koliko treba bi provjeriti, ali ja mislim da bi prvih 6 do 8 mjeseci većina to sve bilo nisko intenzivni kardio da ti izgradi kapacitet. Jer šta bi ti zapravo time dobio? Ako imaš veliku jakost, Znači svaki pokret, to je kak je Mark Ripetov rekao, ako vozimo bicikl i svaki za, zaveslaj sa pedalom ima dvije kile, tebi je sada čučanj maksimala 50 kila i povećamo ga na 100 kila. Ovaj zaveslaj pedale će pas sa dvije kile na kilu. Bićeš jači, traće ti manje energije. E, da se vratimo na jednog klijenta, prijatelja... E, Naučio sam ga kako da se radi, pokazao sam mu program koji da radi i nismo se čuli jedno 4-5 mjeseci. Kad sam ga ponovo vidio, zapravo mi je rekao da se iznenadio da je vozio bicikl cijelo vrijeme u tri brzine više, a uopće da nije znao, ono, dok jedan dan nije shvatio to. To je recimo važnost snage, jakosti. A druga stvar, a ako imaš dobar kardio kapacitet, to znači da će ti puno duže trebati da dođeš u nekakvu crvenu zonu, jel? u ovo što oni zapravo rade. Jel? Ako ima dobar, mislim, kako ne Rich Froning, on je cijelo vrijeme zapravo tempirao svaki ono tempo i uvijek bi gledao ljude oko sebe koliko rade, tak, jer šta je najgore? Po meni osobno, kad nemaš iskustva, kreneš u crossfit, je što uvijek hoćeš ono brže, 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 i onda se I onda, ono, onda, a, ventilacija upali i onda si gotovo ono. A oni uvijek tempiraju da su zapravo ono, kao ajmo reći u onim laktatima, jel? Tako da bi to radio ne znam, jel ti imaš nekako svoje mišljenje ili... Ne, nemam, ja nikako ne, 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 mišljenje, mislim, ja nisam re, ne mogu reći da sam stručan uopće da komentiram način na koji mm. bi neko trebao trenirati, tako da ja sad samo postavljam pitanje. No. Mm. I kalisteniku, ono, jel? Da. Ono, i to. To bi, možda, to bi možda... tretirao, pokušavao tretirat kao nekakav intervalni kardio. Ali to je opet pitanje ono koliko ljudi vremena imaju, jel? da li to ja mogu složiti u dva treninga dnevno, pet dana tjedno, ili je u tri treninga, mada su rekli, Miličević je govorio da za početni crossfit trebaš barem četiri puta tjedno trenirati. Dobro. No, a sad je pitanje, znaš, koliko netko ima vremena. Recimo, ja kad gledam u svoj ovaj body recomp, ja uvijek zahtijevam ljudi minimalno tri puta tjedno trening. Znači, to je minimalno. Da, plus sve ostale dodatne aktivnosti koje čovjek ima u svom danu i sve ostalo. Znači, tri puta tjedno je trening po tom nekom programu, jel? Da. Mislim, tri puta tjedno, naš onak, ajmo reći ovak, kad sam ja napravio rezultate na sebi, onda sam htio napraviti rezultate na svima drugima. Maš onak, gled, nemoj raditi to, radi ovo, ovo je bolje, jel? ne znam jel tebi to kad bilo kad a to je vjerojatno ko kad vidiš dobar film pa svima želiš ono ja reč da, da je... A... Da, da, da. nakon nekog vremena ona skujiš da netko te jednostavno ne doživljava i onda prestaneš pričat ali kak ljudi vide rezultate na tebe onda oni tebe počinju pitati Pita, jel tako onda počela da. tvoja neka trenerska karijera pa da tako nekako da, da. Dobro. E, što je metabolizam es, šta je metabolizam? Jesi to negdje našao na Facebooku? Metabolizam, šta je metabolizam? Metabolizam je zapravo, kako bi to rekli, br Šta je metabolizam? Isi, da, više uopće ne znam te nekakve stručne nazive, ali to je stvaranje energije u tijelu, jel bi tako mogli reći? Dobro. Da, metabolizam. Dobro. Kako, da li ti, recimo, evo, za nekog bodybuildera, bodybuilder mora uzeti u obzir svoj bazalni metabolizam. Uh -huh. Kako bi znao određeni broj kalorija. Kako da on sad iskoristi to s, taj metabolizam, svoj bazalni metabolizam najbolje što može kako bi došao do uspjeha u bodybuildingu. Mm. Da se ti kako si ti računao svoj bazalni metabolizam. Znaš, ti si mora odrediti broj kalorija koje možeš unijeti u jednom danu, ili tako. Dobro. I morao si odrediti isto tako koja ti je potrošnja u tom danu. Kako bi znao Dobro, da si u deficitu u suficino. Ima kalkulatora. Dobro. Znači obično onaj, ne znam, ja sam, ja najčešće... Ček... si ti vodio po, pa, na primjer, ajmo da. tako jednostavno, jel? Da, da, da. Jer šta je, ajmo reći ovak, ima različitih načina kako možeš doći do toga. Jedan od načina koji mi sad, mislim sad, znaš onak, odbacujem sve što, ono, sam shvatio da me ne zanima ono. Imaš Haris Benedikt, koji je vjerojatno ono najstariji, najmanje precizan, a opet dovoljno precizan ima metoda da tri dana pratiš što jedeš, ali to je problem što kada znaš da nešto pratiš, onda automatski počneš jest drugačije od onoga što si jeo prije. Da. I po meni je onda najbolje, ok, ajmo ljudi izračunat uh, procjenu body feta, izračunat McCardell formulu i ono, ok, dobijemo sad bazalni metabolizam i napravimo još onaj total daily expenditure, koji opet ljudi ono malo svimi filozofiramo a naši na, uh, totalno sam aktivan, uh, idem svaki tjedan na sljeme, stavit ćemo uh, Activity 5. Znaš, onak, frajeru, ideš jednom na sljeme, stavi 1.375. Ljudi, to, to je ona poznata od Alana Aragona. Predsjednjujemo svoju potrošnju i podcjenjujemo svoj unos. Nal? Znači, ja sad, evo sad ću to reći, svim klijentima, znači, stavim 1, jer više manje ili će netko zeznut na početku dok još ne zna mjerit, jel? Ali to je ono 1.5, ono u 99.9% slučajeva to je to. Ako se ljudi pridržavaju prehrane, to je to. Jel? I tak izračunam. Znači nije neka kvantna fizika, ono. Samo trebaš dovoljno toga pročitati da shvatiš, aha, to je to i ne trebam više čitati dalje, ono. Samo što ljudi kad ne znaju, to je ono, nećeš raditi one teške stvari, a jednostavne, jer nisi siguran da je to to. Zato ljudi i uzmu neki put trenera. Znaš, no onako, kad ti trener kaže, to je to, aha, ok, to je to, da, to je to, a tre... ne, to je to, a ne, to je to, jel? Što je sa zadržavanjem vode? Aš... <laughs> Svakako moguće naročito kada netko je pod stresom dobro ali sve ajde evo sad si rekao stres stres utječe Aha. na zadržavanje vode što još da. se utječe na zadržavanje vode u organizmu to te um. pitam zato što je uh, najčešće prvi onaj gubitak uh, tjelesne težine najčešće taj višak vode a onda um. kasnije veliki broj uh, bodybuildera ima taj neki uh, završni dio jel pred natjecanje im je da izbace višak vode jel. E, dobro, da, ok. Sad hvaćam u kojem kontekstu želiš to pitati. E, na početku gubimo malo veći broj kilograma, zato jer najčešće smanjimo, znači koja god prehrana, da li je to low carb, keto, low fat, prvo smanjimo hranu. Manje hrane automatski povlači manje ugljikohidrata manje ugljikohidrata automatski rješava jedan dio vode koji se na njih veže. Jel je? Evo. Ako odemo na keto, izgubit ćemo malo više, jer u ketu nema ugljikohidrata. Ali nismo izgubili masno tkivo. To ono ljudi miješaju, mada ok, nekima je dobro da, ok, da izgubio si šest kg u prvih tjedan dana, budi sretan, ali sad će se to usporiti. Aha, aha, da? Jer nekima ne možeš objasniti da je to ugljikohidrat i da to nije masno tkivo, ali ono, moraš im pojednostavnit. Uh, e, što se tiče bodybuildera i zadržavanja vode, definitivno postoji kada si ono, jel, pod stresom. Ja kak se nisam dobro pripremio ni za prvo, ni za drugo evropsko prvenstvo, pa ni za hrvatsko, uh, uvijek te ono ulovi u tim zadnjim trenucima i sad hoćeš znaš, ići raditi. I onda su mi govorili za tog nekakvog hrvatskog bildera koji je na taj dan prvenstva išao hodat okolo po... Gdje smo mi bili... Ne znam kako se zove to mjesto u Španjolskoj gdje se to održalo. Znači išao je cijeli dan hodat kao misleći je sad će on... Jel, izgubiti to masno tkivo na nogama, ono. Tu je super kad netko ima trenera, jer trener je onda tu skuliran, jel, ovaj ne kuži uopće šta radi, nije racionalno, onda bi mu trener rekao, ok, debilu, odi doma spavat, jer šta je ono, on, on je bio pod stresom, jel, prvo natjecanje, ono, prvo što ga čeka natjecanje, drugo što nije došao spreman. I onda još ide raditi, uh, ono, u četiri jutro šest km kardija i onda dođe na natjecanje za, ono, vodenu, E, a sad ima druga pak strana priče, Lyle McDonald je to dobro govorio u svojem onom contest prep uh, knjizi, gdje ljudi miješaju voden sam sa neprijatelju debel si ono. Da, jednostavno si debel. Da. Još uvijek si mislim u našim očima jel? ili u očima sudaca se zapravo debelo ono. ali ljudi to naš onak čak i ja kad sam prvi put bio mislim da me jedan onak moj kolega znaš htio malo utješiti pa kao kao malo si se prelio pojeo po si malo previše krat. zapravo onak ne još uvijek nisam bio ono kako bi oni rekli to šrede do ono izrezano jel dobro da li je onda bodybuilding zdrav Mm, nije ko ni jedan profesionalni sport. I u, koje, u kojoj mjeri može naštiti čovjekom zdravlju? Ha, hm. sad idemo u tom smjeru. <laughs> u kojoj mjeri? A u mjeri koliko si ti pametan? Eto, ajmo to. Dobro. Hm. Kakve posljedice najčešće bodybuilderi imaju na dugoročno zdravlje? izuzev ovih nekih ozljeda koje se mogu dogoditi kao sportske ozljede, ne znam velika većina, mislim ne velika većina, ima, ne znam točno mu ime, ali znam da je jedan od njih sa zamijenjenim kukovima bio je do 50. godine i tako. Uh, Rory Da, je. Eh. Da, da. da, li još nešto utječe na dugoročno zdravlje u bodybuildingu? Da ti znaš, da imaš saznanje o tome. Znači, onak, reći ću nešto što, onak, sam čuo, ali nisam ja baš toliko, da me toliko zanima bodybuilding. Dobro, ne su fora, recimo Ronnie Coleman i tak te neke legende. Dorian Yates čisto radi svog karaktera, kako a... su bili, ono. Um, ali ovak... Hm. Često kažu da su bodybuilderi uh, da završe sterilni, neplodni, zbog uh, tih anabolika. Čuo sam za neke da jesu čuo sam pak za neke da su ono koristili toliko toga i na toliko toga napravili djete. I onda onak, I se Bože, pa ke okay, nije ono nemoguće da kad si na toliko toga da napraviš djete? Pa da, ali evo, evo vidiš ovo je napravio ono jel? Da li ikad radio DNK test? <laughs> da, da, mislim da je. Mislim da je, baš sam nedavno gledao i ovaj, počeo sam pratiti jednu novu web stranicu gdje onak praktički sam se začudio koliko ja nekih stvari nisam znao. I uglavnom na toj web stranici je bilo ono, tip je napravio, skupio je te e, intervjue gdje je Lee Priest, ja mislim, intervjuirao sve druge bodybuildere, kao ono, kako im zgledaju pripreme i onda onako, kao svime je zamračio face, ono, kako se ono napravi, kad napravi ono kristalizirano Znaš, ono kad si na kameri pa... Dobro, dobro, blura... blura, blura da. Da, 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 Ali ovaj kaže, gle, ovo je očito, ovaj, mislim, još im je i glas ono promijenio, ali to je sigurno taj i taj. Uh, <laughs> I uglavnom, ono, pitao ih sve, kad ste krenuli s bodybuilding, zbog čega ste krenuli s bodybuildingom, trd. Kao, jel vas možemo pitati o ovime nedozvoljenim sredstvima, ono? Pa, naravno, okej. Okay. I zapravo ispada da jako malo toga uzimaju, ali imaju jako dobru genetiku. I radnu etiku. Evo kak se dobro slaže. Imaju dobru gerekke genetiku i, i radnu etiku. Da. Mislim, svi oni treniraju stvarno teško ono. To ne može nitko reći. Bf. Je li prist ili ne znam ko je. Imao onaj ogromne noge, onak Ne, li Pristi je bio dobro skladno građan. Ali li Prista treba vidjeti sa 16 godina. Znači, mali je genetičar. Da, znači genetičar. E, kak se zvao onaj no što velikim bicepsima. Greg Valentino. Dobro. Znaš ne šta je sa Sintolom si pucao. Da, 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 Iso se bože. <laughs> da, ali mislim, ne znam iz kad gledao nekakav n, n, intervju s njime. Ne. Lik je super. Da, mislim, sve ove novine su ga ocrnile, ali ti kad s njime, kad onak čuješ šta on priča, zapravo lik je onak, zapravo cool, shvaća da ima taj problem, jel? Shvaća kako ga je to odnjelo, ali ovaj super je i uglavnom kad je on bio mlađi, mislim isto vidiš da je genetičar. E, Dorijan jejica je obično priča o tome šta je on uzimao, ne znam, sad svatko može prosuditi, ali ja vjerujem Dorijanu jejicu načinu kako kada... Ajde ovako, znači dok sam te istraživao i tek kasnije sam naišao na taj, na Dope, taj podatak, aferu. tako je, e, hrvatski naslov. <laughs> Hrvatski bodybuilder Neven Čuk suspendira na četiri godine zbog dopinga. Možeš li pojasniti zašto? Sam pao na dopingu. <laughs> Dobro, e, koje ko je, ko je to natjecanje bilo, o čem je tu bilo riječ? Što se konzumiralo da je bilo nedozvoljeno? Znaš, ono, svega što sam mogu da <laughs> ne, šalim se. Nikad nisam bio takav, uvijek sam nekak držao malo manje te sve doze od onoga što čujem da su neki drugi uzimali. Hvala Bogu, imao sam dobrog prijatelja koji je bio jako dobro upućen u to i ovaj, koji mi je isto znao savjetovat, tako da nikad nisam nešto divljo sa tim uh, uzimanjem. Ono što me zapravo, isto što sam zahvalan tom prijatelju, što me naučio uvijek kako ciklirati to i kako držati neke ono osnovne funkcije uvijek čitave, dok e, sam neki put kroz priču sa drugim ljudima shvatio da neki ljudi uopće nemaju pojma šta treba, jel? Jer neke stvari su recimo kad, jel sad ne znam da li da idem u to? Dobro? No, a dobro, ok, ajmo reći ovak kada kreneš u to, imaš neke stvari koje proizvode rezultat, a imaš neke stvari koje ti održavaju jel, funkcije u tijelu. E, ove koje proizvode rezultat, ovo je bread and butter, je onak, ajmo reći, 200 kuna, traje ti ne znam je li 200 kuna. Je, ajmo 200 kuna, traje ti mjesec dana, a ovo koje ti održava funkcije u tijelu, dođi 400 kuna, ali naš onak, ne treba to, vratit će se to kad prestanem ovo uzi, ono Na, ali ono... Dobro, pod kojim najčešće opravdanjem ljudi to uzmu? Hmm. mislim, opravdanjem. Aj, nećemo reći opravdanjem, ne treba zato biti opravdanjem, to je svačija odluka, svako to ima pravo uzeti ili ne uzeti, to je njegov osobni izbor, ali... Iz kojeg razloga bi oni uzimali to? Što im donosi to? Takve neke substance, evo. Bolje rezultate. Bolje rezultate. Um, A... Bio sam na super seminaru olimpijskog dizanja u Metalcu, kada je bio Goran Tepšić, koji je napisao Doručak šampiona. A, inače, Goran Tepšić je to napisao sa Charlie'em mm. Francisom, koji je bio trener Ben Johnsona. Dobro. Koji je pao u Seulu 88. godine na dopingu, jel? Znači, Hrvati je napisao knjigu sa kanadskim trenerom. <clears throat> ok, imamo... Ajmo reći, sportsko uzimanje imamo rekreativno estetsko uzimanje dobro um, u kojem trenutku zaboravio sam pitanje e, koji su razlozi uzima? zašto bi neko to uzimao Znaš, koji, koji je razlog bio rekao si da ok podiže performanse sad si rekao da je taj dio neko može uzimati iz estetskih razloga. Možemo reći da je u bodybuildingu to više manje iz estetskih razloga, ali ako je to i dalje sportski rezultat, jer bodybuilding možemo reći, je reći da je sport. Ne. Tako da to u i sportski rezultat. Neki ljudi to uzimaju iz nekih možda egoističnih razloga da žele izgledati veće, a nemaju veze niti sa sportom bodybuildinga, niti išta. Ti si se nalazi u sportu bodybuildinga, što je to tebi potencijalno moglo donijeti? Aha. Zapravo, ajmo, ajmo bolje ovako reći. Kad sam ja to prvi put uzeo? Evo, najbolje to. Može. Um, čemu si se nadao? Um, naš čemu sam se nadao? Um, povratku na stare, staro stanje. Jer... Uh, imam taj jedan period kad sam počeo stvarno pravilno trenirati Ono, religiozno. ponedjeljak sreda, petak je bilo moj dan za trening. Znači, 6, 6.30, ja sam dole u teretani, treniram. Jel? Ako me trebaš, ili me, ono, na mobitel, ili sam dole, ono. Jel? I to je ono, stvarno sam, znaš, onak, imao sam ovakve ispunjene tekice gdje sam sve upisio, jel? To je vrijeme kada bi, ono, uzeo auto pa išao u Lidl sve kupit. Znaš, kak je to, ko student ovak bi znao, izračunati, uh, izračunat, aha, znači, svaki dan jedan 200 grama zobi. 30 dana, to je, ne znam, tjedan dana, to je, aha, kila i 500, jel? I onda bi on točno otišao u Lidl, kupio bi sve živo, ono, piletinu, dr, dr, dr. E, i onda je došlo vrijeme krize i ja sam morao prestati studirat, jer više nije bilo posla u Zagrebu i onda sam odlučio otići na brodu misleći da ću na brodu ali zaraditi hrpu love i nastaviti studij. Ono. Naravno, to nije bilo tak, otišao sam na brod, brod mi je zapravo bilo jedno super iskustvo, ali katastrofa. Još sam tamo nešto trenirao, ali ne možeš ti tamo baš pravilno trenirati. Možeš ono, usporiti propadanje, jer ti tamo radiš 330 sati mjesečno, rascijepkano na 3-4 smjene kroz dan. Znači, brod je ono, ko nije radio na brodu, ne zna šta je rado, ono. Brod je, znači, brod je moderno roblje, ono. <laughs> moderno roblje. Uh, e, i onda sam se vratio u Zagreb i t-t-t, krenuo opet, naravno, u svoju teretanu. I onda vidiš koliko si nazad ovo, ono. I zapravo tad sam, ono, uzeo tak prvih tih nekakvih četiri tjedna, to mi je jedan friend, ono, rekao šta da t -t. I onda vidiš onak, iste, Bože, ovo djeluje, znači, <laughs> ovo onak djeluje, da. I onda je, znači, onda bio jedan period pauze, duži, i ne znam šta me drugi put ono... Ali možda, možda neko natjecanje. Dobro, sad je pitanje, da li ti je žao sad kad to sagledaš nakon, koliko je od tad prošlo, godinu, dvije, tri, koliko je mm -hmm. otprilike, da li, da li ti je, je sad žao? žao što si to uzeo i što si eventualno izgubio to mjesto na državno prvenstvo? Ne. Nije ti žao? Mm -mm. Da li se planiraš vratiti u bodybuilding? Ne. Profesionalni? Ne. Rekreativni? Ne. Mislim, rekreativni cijelo <laughs> vrijeme radimo. Radim, ono. Ali zapravo, ne, nešto kak je to bilo. Ono, mislim, nikad se ne volim baš gledat ni powerlifterom, ni bodybuilderom, jel? Već više ona, ajmo reći, nekakva atletski funkcionalno ono, snaga. Jel? Atletski funkcionalno snaga, to je dobar pojam. Da. Jel Mislim, zato kažem, sad sam počeo raditi na kardio jer vidim da od svega ovoga sam izgubio tu agilnost. Ono kad sam bio roller, znači mogao bi se spustiti niz galender, pas dole, otkotrljati se i dignut se. Ono. I, nam da su se frendovi uvijek čudili, znaš, jel, sve ok, ono super. Ono. Ajmo dalje. Danas da to napravim pa to bi bilo ono ko balvan bi pao. Koji bi savjet dao nekome ko se nalazi u, u dilemi uzeti i ne uzeti? Ne mora nužno biti uh, profesionalni bodybuilding, bodybuilder nalazi se u dilemi da li uzeti ili ne uzeti. Kaj e, ti misliš uzeti? <laughs> um, broj jedan... Uh, znači, ok, naravno da mu nećeš davati savjet uzmi ili nemoj uzeti. Uh -huh. Znači, to će svako dalje donijeti za sebe. Ali evo, na što bi ga o, upozorio da razmisli o tome prije? Ja? Nešto bih mu prvo rekao. Ajmo onako prvo dovesti nekakvu snagu na nejako tvoj pristovan level. Evo. Znači, prvo broj jedan, ajmo prvo doći do toga da ti možeš čučnuti ono što ja kažem uvijek te nekakve standarde. Dva puta bodyweight, bench od jedan puta bench i onda mi reci da li, si zadovoljna s time kako izgledaš. Većina ljudi, recimo u mojoj teretani, ima ih nekolicina koja može napraviti te nekakve brojke. I ta nekolicina je, vidiš da izgleda ono kao da treniraju, dok ovi ostali ne. I velika većina ljudi ne može napraviti te standarde, ono. A kada ih napraviš, ne znam, ono, da li znaš kak je to došlo zapravo. Ima jedan tip, Stuart, Stuart McRobert, mislim da je ono, ima jednu knjigu gdje je zapravo dao taj nekakav okviran standard, 300, 400, 500. Znači, ne mora to sad nužno biti točno dva puta bodyweight, ali okvirna brojka je dost dobra. Jel? Znači ti koliko sad imaš kilo? 75. Eto ga, ko ja kad sam krenuo. Na, I onda mi je prvi cilj bio čučnut 150 kilo. I onda sam došao do toga. I onda sam došao do, ne znam, 175. Natural. Ne, 165, tak nešto. Brijem natural. Znači, ono... Ja bih rekao ljudima koji još nisu došli do tih nekih brojki, prvo se fokusiraj na trening i na prehranu i da si redovito tome. Jer ono, neki ljudi, neš kak misli, Do, dobro pitanje. Znači, nekim ljudima, ono, dobro da je to ilegalno. Da. Dobro da je ilegalno, da. Zato jer neki ljudi su, ono... Da, neki bi to... Ne zloupotrijebili su... Ma ne, nego... Neki ne, ne. ne. ljudi su debili, ono, i napravili bi si, ono, štetu. Pričam je, evo, sad sam sjetio, jedan kolega mi je pričao, Nek tip ga je ono, znači, novači za roko, daj, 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 daj. Na kraju, naš ono tip je to vzima šest tednov in onda je presto, on, isparil je nekje, no, mislim, ne. <gledanjim> E, da li ima nešto da bih htio još podijeliti sa gledateljima, slušateljima o sebi, o svom radu nešto gdje bi im skrenuo pažnju što te čeka sad u nekoj skorijoj budućnosti neki planovi Što čeka? Znaš, da li bi ljudima skrenuo pažnju na nešto što sad imaš u budućnosti u planu raditi nekih projekata ili nešto hmm, Pa ne znam, evo nešto zadnjih godinu danas uporno pokušavam baviti s time da napravim nekakav program treninga koji će ono koji bi čovjeka doveo od ono od zero to hero. Znači od točno onak od prve stepenice do, do nekakve ne baš sad zadnje stepenice jer nitko ne zna koja je zadnja stepenica, ali kako nekoga ko nikad nije bio u treningu uvesti u trening kako onoga koji je već u treningu staviti na tu razinu da na, napreduje dalje. Recimo sad mi je fora, e, počeo sam dosta raditi online trening i na online trening mi se dosta javljaju već iskusni vježbači. Znači oni koji su nešto radili, ali koji su, ne, znaš koji je najgori dio period, ono, u najgori period u nečijoj ono, kao dizačkoj karijeri, kao intermediate status. Jer tada prelaziš iz početnika u ono, na, na prednjeg, Znači, od vrlo jednostavnog programa tu se kreneš gubit. Znači, kreneš se gubit ko početnik, ali ajde, ono, na početnicima ako si ono uporan, ako dobro radiš, napravit ćeš neke Šta recept. god da radiš, nešto Šta god su... da radiš, napravit ćeš dobro, to je ono, ali ne, ako radiš kvalitetno, napravit ćeš još bolje. Ali na intermediate statusu je, ako gle, ako ne znaš šta radiš, gubiš vrijeme. I tu mi je fora, recimo, što kad mi dođu ljudi na online trening, mogu ih odmah tu ubaciti, jel? I oni već znaju kad im kažem napraviš jedan RM 60%, aha, ok, to, to da kažem početniku šta je RM 60%, jel? O, ne, ali, ali s njima je super radit. Znači njima ne trebam previše nešto objašnjavati, njima mogu odmah dat kalorije, makrose, proteine i to. Dok recimo imaš početnika koji je tu, koje moraš objasniti ono, od osnova, jel, kak se neke stvari rade, do toga da im moraš prilagoditi vježbe da budu, ono, uvijek sam rekao da nisi pakuljica, ali ok, ne može biti, ne može netko doći ko nikad nije radio ništa, odmah preći na čučanju. Jel? Da. Da. E, a vidiš, tu je problem što kad odeš na internet i upišeš beginner strength program, beginner powerlifting program, beginner hypertrophy program, sve imaju ono, čučnjeve. Znaš, onak kad vidim zgibove u početničkom programu, Znaš, s kakvim ti ono monstrumima radiš, ono da ti na početku mogu zgibove, ono, jel? Tako da, ovaj, evo, s time se bavim. To mi je onak, pokušavam nekak to završit, ali nikako da završim jer sam uvijek ono nejak perfekcionist i ništa mi nije dobro. Evo, sad će ti ovo biti javno da si priznao da radiš na tome. I sad će se ljudi moći pitati. I sad će se ljudi tebe moći pitati. A dobro jesi više završio, pa naravno, sam da. što ovo natjerati da ovaj da, da, zavučiš. Da, da, je. ima još nešto da si htio reći? Pa, nešto, dosta je brzo prošlo ovo vrijeme ono. da, da je? Da, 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 dosta brzo. Ne znam šta bi još rekao. Ono. Neka poruka za kraj. Da, sjetio sam se, kak se mi pitao preko maila šta bih htio reći e, ljudima, ono, pa sam rekao da nemam pojma, ono, da je preskočimo to. Zapravo, onak što drže stvari jednostavne, ali ne prejednostavnima. Ali ne jednostavnije od toga, ono. Evo ga. To je to. Nekak treba držati uvijek stvari što je jednostavnije. Jel? I praktične. E, hvala ti na ovom razgovoru, hvala ti na vremenu koji si odvojio. Znam da te klijenti čekaju i da imaš odgovornosti prema njima. <laughs> Ovaj, hvala, hvala ti tebi. na svemu, moram se zahvaliti našem Sponzoru, to je Lazarus Coffee uh, Definitivno najbolja kava Ti si ju sad probao, nadam se da ti se svidjela dobio si jednako tako i poklon Pa da ćeš moći probati ono više puta I, i ocijeniti kvalitetu uh, Sve o Lazarus Coffee možete Pronaći dolje u opisu podcasta uh, Pretplatite se Podržite ovaj rad Stisnite like, ostavite komentar, Recite što mislite o ovom razgovoru Između baviti sa nedopuštenim sredstvima. <laughs> da, svakako. Recite što mislite <laughs> o nedozvoljenim sredstvima, dozvoljenim sredstvima, oblicima mm. treninga koje smo spomenuli sada, mm. ne vem, ja. Da, by the way, ono, počeo sam čelaviti prije nego što sam dotaknuo to. Tako da ono kad ljudi kažu to ti je od ovog... Naša, na to je krini, teška da, genetika. Da, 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 to da. je teška <laughs> genetika, <da. laughs> Evo ga, hvala ti još jednom. I to hvala je... tebi, jedno,